Pozdrav. Upravo se nalazimo na izletištu Pazanerija na brodu kod Brčkog. Ovo je, kao što znate, a za one koji ne znaju, sada već odavno napušteno i skroz od strane onih koji su nadležni za zapušteno i zapostavljeno izletište, nekada za mnoge građane Brčkog i građane naselja Brod, raj na zemlji. Upravo prolazimo kraj jednog, upravo se tu, ovaj put koji vodi, odnosno do toga motela nekadašnjih, zvanog Fazanerija, koji dobio ime po istoimenom izletištu. Ovdje sam se naravno kao dječak igrao često i dolazio, iako je ovo bilo razrušeno, mi smo često dolazili ovdje. Igrali se žmirke, ganje, vozili biciklo ovdje do ovog motela. Ali sada, nažalost, do dana današnjeg ništa se nije promijenilo i ovo je i dalje ostalo zapušteno i totalno, da tako tražim, havarisano. Zašto? Razloge možemo tražiti u mnogim aspektima, to jest aspekti na društveno-političkog života, ali nas to ne zanima. Nas zanima da li će biti ili neće biti završeno i stavljeno pod status rešavanja makar. Ovdje sam, nalazim se ispred motela, prolazim upravo i nadam se da ću stići, imati priliku makar da vam pokažem izvana kako izgleda taj lijepi, nekadašnji, odnosno lijepi motel i brčanski raj na zemlji, tako kažem. Evo, šetajući upravo gledam ovdje ove, ovdje su, evo šta, ovdje su ove raznorazne, ne može se vidjeti, ne znam, hop, hop, kutije, šta je kutija, ovdje, ovdje su šut sami, kao što vidite, ništa, ništa nije počišćeno, niko se ne brine o ovome, zašto? Opet ponavljam, nije nas toliko briga koliko se čudimo zašto nakon ovoliko vremena ništa nije riješeno i ništa nije pomaknuto sa mjesta na kojem smo ga zatekli davnih, odnosno kasnih 90-ih kada smo se vratili ovdje. Evo, idemo upravo prema tom motelu. Vidite ovdje, iza, ovdje su grmlja, ovdje su se nekada okupljali ljudi i živjeli, mnogi su živjeli ovdje, u ovom dijelu Brčkog, nadomak ili u sklopu naselja Brod, sad više ja nisam siguran tačno da li je, ali sklopu mjesne zajednice Brod, ali tu je pored Broda. Evo, kao što vidite, to su te, to je ta ruševina koju ćemo se približiti, makar na domak, da vidimo čemu se radi. Ovdje nas je uvijek dočekivao ovaj djelimično sablasni prizor, kao djeca smo dolazili ovdje, ali nikada sam, ja sam došao sam, trenutno sam sam, ali nisam sam sa svim, sam nam je došao neko s autom, ali on je udalje nekih možda 50 metara. Ja sam tu,
da bih izvidio dijelimično što se radi. Evo, pogledajte. Pogledajte, to je taj motel koji je nekad bio ogled za ugled. A sada je, moji dragi sugrađani, leglo sramote Vrčko distrikta. Zašto sam samo ja riješio da pokrenem ovo pitanje? Zašto sam samo ja riješio i imao petlje da ovo objavim? To jest prvo snimam, pa kasnije i objavim na svom YouTube kanalu. Bio sam izrevoltiran zato što sam prolazeći masu puta kraj ovog nekadašnjeg izletišta dobijao tu ideju da snimim ovakav jedan video, ali nikada nisam imao ovoliku želju kao danas, jer otvarajući svoj YouTube kanal i pričajući o nekim opšte društvenim, tako ne tako konkretnim stvarima, došao sam na ovu ideju da pričam o nečem konkretnom što se tiče cjelokupne naše zajednice. Kao što ste vidjeli, unutar nisam htio da ulazim zato što je to ruševno i ne znam u kakvom stanju ću zateći tu ruševinu, a i ne ulazi mi se, da vam kažem iskreno. Kažem iskreno, ne ulazi mi se u onu takvu jednu olupinu, ali imali smo primjer prilike da vidimo o čemu se radi od prilike. Zašto ovo nije samo jedan slučaj, ovo je x slučajeva, ali evo, dotakao sam se fazanerije koja je obilježila moje djetinjstvo i djetinjstvo mojih prethodnika ovdje, kada je ona bila ne samo okupljalište za djecu i zabavište za dječurliju koje nemaju pametnija posla, nego i za ljude koji su ovdje nekad načali, večerali, družili se, dijelili uspomene i raznorazne društvene poželjne stvari. Zašto bi se zaustavljali na tome, a to jednostavno propadne, da to ostane samo u sjećanju onih naših prethodnika i na riječima mene koji sam to slušao njihova prepričavanja i sada odlučio da javno o tome progovorim. Zašto ne bi otišli korak dalje i riješili ovaj problem? To iz posle se nalazi isto tako jedna par kuća od ljudi koji su bili zaposleni tu, ali tu nemamo, nikad nismo imali pristup neki dobar tome, da kažem iskreno, nisam nešto voljan da probijam te granice, što ne znači da neću, ali sam htio samo da vam pokažem na što liči taj motel i o čemu se zapravo radi i zašto sam ja došao čak ovdje ovako i nije mi bilo mrsko da snimim ovo sve i da pogledamo o kakvom se ruglu društvenom i ruglu nacije radi, da tako kažem. Vidite, evo, ovdje lijepa, prelijepa rijeka, ispod rijeka, evo, pogledajte. Sve ovo može da izgleda jako, jako lijepo i da bude vrlo, vrlo poželjno za posjetiti i ispuniti svoje slobodno vrijeme i napraviti gušt sebi i svojim. Evo, upravo se približavam kraju ovoga i smatram da će makar neko odlučiti da barem razmisli o potezanju ovog pitanja, iz razloga što se jedan čovjek odlučio da ukaže na to, a nadam se da će ovo potaknuti mnogi da razmišljaju o tome makar na sekund, jer od misli sve počinje, pa se rađaju ideje, a od ideja nastaju
stvarne realizacije prakse. Pogledajte ovo. Ovo je samo za kraj, samo da pokažemo na što liči nekadašnje okupljalište, izletište, fazanerija danas.